I pozdrav svima i dobrodošli u najnoviji Top 10 video. Ja sam Top 10 Balkan i danas ću vam predstaviti posljednjih 10 najzanimljivijih činjenica o YouTube-u. Uživajte! 10. Prvi video ikad uploadovan na YouTube zove se Ja u zoološkom vrtu ili Me at the Zoo. 9. Prvog mjeseca nakon što je napravljen, YouTube je imao 3 miliona posjetitelja. 8. YouTube gledaoci su prosječno stari između 12 do 17 godina. 7. Svake sekunde se pregleda 46.296 videa. 6. Ljudi gledaju milijardu pregleda dnevno na mobitelu. 5. Najduži video na YouTube je dug čak 570 sati. 4. Prosječni YouTube korisnik provede 15 do 25 minuta na YouTube-u po posjeti. 3. Full HD sadržaj je mogućen na YouTube-u 2009. godine. 2. Trebalo bi 1700 godina da se pregleda svaki video na YouTube-u. 1. YouTube je drugi najkorišteniji pretraživač, odmah poslije Google-a. I to bi bilo to za ovaj video, nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite like i subscribe. U lijevom prozorčiću možete vidjeti moj prvi video, odnosno prvih 10 činjenica o YouTube-u, dok u drugom prozorčiću, odnosno prozorčiću desno, možete vidjeti drugih 10 činjenica o YouTube-u. Hvala vam na gledanju i vidimo se sljedećeg puta, do tada lijep pozdrav, ćao!